Iduće poglavlje u kojem ćemo govoriti su pčelinji proizvodi. Imamo ovdje posluženo već većinu toga, znači najvažniji i osnovni i radi čega se i bavimo pčelaranjem, to je znači med. Na ovom području imamo znači 3 vrste možemo dobiti meda. Prvi koji dobijamo je med od bagrema. On je malo svjetlije boje, zavisi koliko je kvalitetan i tako dalje, znači koliko ima dugog meda u njemu. Drugi med koji dobijamo je med livatski, znači ovo je konkretno amorfa. I treća vrsta meda koju dobijamo, to je med kestenov, koji vidi se puno je kvalitetniji, tamniji i kvalitetniji radi količine peludi koje ima u sebi. Iduće što pčela nama i sebi donosi je cvjetni prah. Ovdje se vidi, malo smo izvadili. Cvjetni prah koji pčele naravno isto kupe sa cvijeća, nose na svojim nožicama. On u suštini služi za prihranu mladih pčela, znači i starih, ali i za mladih pčela. Iduće što imamo to je propolis. To je jedan od najkvalitetnijih proizvoda koje pčela nama daje. Znači, pčele kupe propolis sa pupova raznih bilja, nose ga, znači njima u suštini služi za začepljivanje raznih rupica koje se stvore u košnici, a mi ga dobijamo u ovom obliku tako da sastružemo taj prah i rastopimo ga u 97% alkoholu. Nakon nekog vremena to počistimo i dobijemo znači tekući propolis koji služi za recimo rane, zaličivanje rana, inače jedan od najboljih antibiotika prirodnih koji možemo naći u prirodi. Idući proizvod koji imamo, to je ovdje se vidi, znači pčelinji vosak. Vosak dobijamo na taj način da staro sače ili oštećeno sače, znači to se zajedno u topioniku, parnom topioniku pretopimo i dobijemo ovako, to je inače žuti, takozvani djevičarski vosak. Pčele kad donesu pelud na svojim nožicama, to sam već pokazivao na podjelove košnica, znači pčele ulaze na leto, prolaze gore kroz ovu mrežicu, ta mrežica, rešetkica njima skida u suštini, znači pelud s nožica i taj pelud upada u ovu kutijicu koju mi, znači, krajem dana samo dođemo, izvadimo, istresemo, vratimo nazad njima na upotrebu. Još postoji više vrsta pčelinjih proizvoda koje mi sad ovdje trenutno nemamo, znači jedna od njih je, što je u zadnje vrijeme jako popularno, pčelinji otrov. Postoji posebna aparatura koja to pčelama skida i još jedno, znači to je matična mliječ. Matična mliječ je nešto najbolje što pčela proizvodi. U suštini ona služi, naravno, samo ime kaže, znači za prehranu matice. Matica je najvrijednija. Matična mliječ se jako koristi pri liječenju bolesti. Inače, svi pčelinji proizvodi su jako dobri za podizanje imuniteta, znači u organizmu, a matična mliječ pogotovo.